papa franjo se u općoj audienciji osvrnuo na poslanicu svetog pavla apostola galačanima i tumačio kako put evangelizacije ne ovisi uvijek o našoj volji i našim planovima već zahtjeva spremnost da se dademo oblikovati i slijedimo druge putove koji nisu bili predviđeni objasnio je da i danas ne nedostaje propovjednika koji se posebno novim sredstvima komunikacije ne predstavljaju prije svega da navijeste evanđelje božje koje voli čovjeka u Isusu raspetom i uskrslom, već ustrajno ponavljajući da su oni čuvari istine, koji je najbolji način kako biti kršćanin. Upozorio je i kako postoji napast da se povučemo u određene sigurnosti stečene u prošlim tradicijama. Pravilno sljedeći učenje apostola Pavla u poslanici Galačanima dobro ćemo razumjeti kojim putem ići. Apostol nas je uputio na oslobađajući i uvijek novi put Isusa raspetog i uskrslog, Put navještanja koji se postiže poniznošću i bratstvom. To je put krotkog i poslušnog povjerenja u sigurnosti da duh sveti djeluje u crkvi u svako vrijeme, kazao je na kraju Papa Franjo. Komisija Hrvatske biskupske konferencije Justicia et Pax objavila je svoj osvrt na takozvano Matićevo izvješće, koje sadrži brojne uznemirujuće elemente, a ne temelji se ni na jednom međunarodnom dokumentu. U izjavi se ističe kako se hvale vrijedna briga za zdravlje populacije, osobito žena, koristi za promidžbu ideoloških i svjetonazorskih pitanja, svrstavajući pobačaj u nepostojeća ljudska prava. Kako bi se promijenio europski pravni okvir, mimo svih regula, ovo izvješće bez ikakvih pravnih uporišta stvara neka nova ljudska prava. Poput prava na pobačaj, neka već postojeća ljudska prava amputira poput prava roditelja na odgoj djece dok se neka minimizira i relativizira poput prava na priziv savjesti. Naglašeno je kako se neuvjerljivim doima pozivanje na europske vrijednosti, zaboravljajući ili namjerno se odmičući od kršćanskih korijena te iste Europe. Iz svega iznesenoga, Justicija et Pax smatra da izvješće i rezoluciju zastupnici u Europskom parlamentu trebaju odbaciti, jer ne samo što ne postoji pravna osnova za njihovo usvajanje, već su suprotni europskim i globalnim dokumentima. Brigu za zdravlje žena i djece treba usmjeriti prema stvarnim zdravstvenim problemima, a ne prema pobačaju i svjetonazorskim pitanjima.